Znači, u ZET-u je prvi 6 mjeseci uloženo 8 milijuna eura investicijski. 8 milijuna eura je za 20 autobusa. Ali i tih 8 milijuna eura postoji jedna caka, postoji jedna trika, što? Da su to sredstva koje je zapravo indirektno preko grada Zagreba, u grad Zagreb uložila vlada Republike Hrvatske preko europskih sredstava, odnosno europskih fondova. Dakle, jedino što se u gradu Zagreb investira, investira vlada Republike Hrvatske ili ono na što naši politički oponenti dobiju mlade kad mi naglašavamo svoje govornica, HDZ-ova vlada Republike Hrvatske, koja je taj novac ugovorila, dovela u Hrvatsku i raspodijelila ga jednakomjerno na sve jedinice lokalne samouprave sa posebnim naglaskom bez obzira ko u njima bio na vlasti. Ja vas pitam da u ono bi kandidatkinja za predsjednicu vlade ima tu moć, jel bi bila toliko poštena u raspodijeli sredstava u Republici Hrvatskoj. Tam je gospod reč ponovno, ležene na cesti jedno, vezane na lancima je drugo, prosjedovanje je treće, lupanje loncima je četvrto, a ozbiljno upravljanje ovakvim sustavom kao što je grad Zagreb nešto u potpunosti drugo. I zadnje ono što bih ja rekao je bolnica Sveti Duh, odnosno prenošenjem osnivačkih prava na državu, nešto što je aktiviste strašno naljuti. Jer kao oni toliko dobro vode tu bolnicu da jednostavno mi sa njima otimamo zdravstveni biser i radimo kao nekakvu štetu zagrebačkim bolesnicima. Dakle, kao što je sami znate, trenutna gradska vlast je podnijela Ustavnom sudu zahtjev za ocjenom ustavnosti novog zakona o zdravstvenoj zaštiti koji upravo predmnijeva to. A predmnijeva da osnivačka prava županijskih bolnica, koja je i klinička bolnica Sveti Duh, prelaze na državu. Ono što ćemo ponoviti, a ponavljali su i naši ministri u nadležnim resorima, prvenstveno ministar zdravstva. Prenošenje osnivačkih prava nad općim bolnicama, u ovom slučaju kliničke bolnice Sveti Duh, nije nikakva politička odluka. To nije politička odluka. To je alat koji se želi urediti sustav koji, kao što svi znate, a ja znam pogotovo jer dolazim iz tog sustava, koji uistinu treba urediti. Ali ne samo to da je to alat koji treba urediti. To je i uvjet Europske komisije da to treba na taj način urediti. Ono što je ovdje potrebno naglasiti, da bolnice postaju u vlasništvu županije. U ovom slučaju i grada Zagreba, podsjećam vas, grad Zagreb ima status županije. A da se samo osnivačka prava prebacuju na državu. E sad, nije mi jedno jasno, jel ovi naši borbeni aktivisti to razumiju ili ne razumiju.